Dobro večer svima. Predsjedništvo SDP-a danas je raspravljalo o stanju u dvije naše organizacije, u gradskoj organizaciji SDP-a u Vukovaru i gradskoj organizaciji SDP-a u Zagrebu. Kao što znate, prije dva tjedna predsjedništvo SDP-a donijelo je odluku da traži od gradske organizacije u Vukovaru da Željko Sabo ne bude naš kandidat na lokalnim izborima. To nismo tražili bez razloga, to smo tražili zbog činjenice da se radi o osobi protiv koje se vodi kazneni postupak za kaznena djela. Gradska organizacija SDP-a u Vukovaru tu preporuku nije poštovala, predložila je kolegu Sabu za kandidata za gradonačelnika u Vukovaru i predsjedništvo je danas donijelo za nas jedinu moguću odluku, a to je odluka o raspuštanju tijela gradske organizacije SDP-a u gradu Vukovaru. I dopustite mi da kažem još jednu riječ vezano uz neke komentare koji su došli iz te organizacije. SDP je politička stranka, demokratska politička stranka, stranka koja se bavi stvarima koje su važne za društvo, ali isto tako stranka koja ima nultu toleranciju na korupciju. I zato za nas u SDP-u zavjet šutnje, omerta, nije opcija. I to je poruka svima onima koji misle drugačije. Nažalost, gradska organizacija SDP-a u gradu Zagrebu ne funkcionira već duže vrijeme. To je javna tajna, ako uopće tajnom to možemo nazvati. Gradska organizacija SDP-a u gradu Zagrebu prožeta je sukobima, prožeta je nefunkcioniranjem. Bila je predmet i rada ovog predsjedništva, zbog čega smo morali raspustiti tri mjesne organizacije na njenom području. Nažalost, problemi u te tri organizacije događali su se i drugdje. A to su problemi s jedne strane nefunkcioniranja, a s druge strane činjenice da još uvijek ima velik broj članova, pa i u vodstvima tih organizacija, koji gledaju na stranu Milana Bandića kada razmišljaju o tome kakve će odluke donositi. SDP u gradu Zagrebu danas, nažalost, nije jak. Prelaze nas drugi, već su nas presjušali. Nema bolje riječi od toga, prestigli su nas, guraju nas u drugi plan. Ako želimo nastaviti u tom smjeru, tada bi stajali sa strane, a ja stajati sa strane neću. Na koji ćete vi osoba koja mislite da može vratiti SDP na stare slave? U ovom trenutku prvi korak je donošenje odluka na glavnom odboru. Nakon donošenja odluka na glavnom odboru možemo razgovarati oko toga ko će biti kandidat SDP-a za gradonačelnika grada Zagreba, ali ima kandidata. Joško Klisović je definitivno jedan od njih i ne vidim uopće da bi bio loš kandidat, da pače. Radi se o osobi koja svojim znanjem i iskustvom može povesti SDP u pravom smjeru.